Slikovnica je napravljena prema priči Vere Bosadzi, objavljenoj prije 6 godina. Jedan san jednog mladog ribara, dječaka koji nije imao sredstva za rad, kao ostali, bili su siromašni, da dođe do neke barčice i da njemu bude bolje. Nakon što mu Sveta Eufemija usliši molbu, mali ribar na kraju dobije barku, batanu. Za ilustracije ove priče pobrinula su se djeca rovinjskih vrtića. Ilustracije koje krase ovu slikovnicu su u stvari nastale kroz pilot projekt zavičajne nastave u koji su se u prošloj pedagoškoj godini uključio naš vrtić i mnoge odgojne skupine. Tako je naš područni objekat batana odabrao kao temu zavičajne nastave upoznavanje djecom sa plovilom batana kao tradicijskim plovilom grada Rovinja. Pa ovako može napraviti tamo neki ribar, to sam vidio u knjizi. Evo ga. Nešto se ovdje treba napraviti. Svi na kraju budu sretni i zadovoljni. Projekt je realiziran u suradnji s udrugom Faro 11 i Eko-muzejem batana. Izdavač slikovnice je grad Rovinj. Mi smo našli način da distribuiramo tu slikovnicu svoj djeci predškolske dobi u Rovinju. Dakle, ovaj je vrijedan dar uključen u božićno-novogodišnje paketiće za tu dobnu skupinu, tako da su sva djeca, dakle, i u vrtićima i ona koja nisu obuhvaćena vrtićima dobila na dar od grada ovaj vrijedan poklon. Rovinjski mališani poželjeli su nam sretne blagdane na svoj način.